obilježavamo ovaj dan ne radi mržnje i neprijateljstva, nego da se ne zaboravi ono najbolje. Hrabrost, junaštvo, odlučnost i zajedništvo. Rekli su da nema ništa jače od srca branitelja, dragovoljca koji brani i oslobađa svoj dom. To se pokazalo i u obrani grada i oslobađanju juga Hrvatske. Porazili smo, pobjedili i protjerali agresorsku vojsku i njezine pomagače s krunicom i čvrstom vjerom i donijeli slobodu i mir ovom dijelu Republike Hrvatske. Ključ naše pobjede ste upravo vi, hrvatski branitelji, pripadnici gardijskih brigada, pričuvnih brigada i taktičkih skupina pod vodstvom prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana, zapovjednika južnog bojišta generala Janka Bobotka. Upravo ste vi oni koji ste izvojavali pobjedu i oslobađanje južnog bojišta. I na to vam još jedno hvala. Kroz operacije oslobađanja juga, na kršu, na kamenu, izgradili smo pobjednički karakter hrvatskog policajca i hrvatskog vojnika. Dokazali smo i potvrdili da je hrvatski policajac i hrvatski vojnik pobjednik. Operacija koja je dovela do oslobađanja juga Hrvatske je začeta 10. veljače, kada su prve klice toga sjemena prosađene. Nositelji i glavne poruke su prva i četvrta brigada. Ali, ne umanjajući ulogu drugih postrojbi, moram istaći odred namjeni brodova 163. brigadu koja je cijelu 91. godinu iznijela na svojim plećima. To je prva najveća pričuvna brigada u državi sa najslabijom ili nikakvom topničkom potporom. I dozvolite mi ili dopustite da istaknem treću imaćnu vojnu. Država koja je stvarana, kad je stvarana vođena srcem, a kad je stvorena vođena razboritošću, mora da ima svjetlu i prosperitetnu budućnost. Državni vrh svoju je vjeru, nadu i sudbinu države i naroda položio u ruke hrvatskih ratnika. Bili su malobrojni i slabije opremljeni od neprijatelja, ali hrabri, motivirani najvišim moralnim ciljevima slobode i obrane domovine. Kao ni prije, ni poslije toga, hrvatski vojnici nisu iznevjerili povjerenje svojega predsjednika i vrhovnog zapovjednika. Provedbom niza operacija, hrvatska je vojska neprijatelju jasno demonstrirala svoju sposobnost i odlučnost u obrani svoje domovine. A još važnije od toga, te su pobjede pokazale jedinstvo Hrvatske i navijestile i buduće pobjede. To nas je zajedništvo obranilo i spasilo u Domovinskom ratu. Vaša hrabrost i žrtva sviju koji su svoje živote dali u obrani hrvatskoga juga stvorili su Hrvatsku državu. Špic moraš prema. Opa! Evo ne. Ja.